Poštovani gledatelji, dobrodošli u Poljoprivredne minute. U današnjoj emisiji vodimo vas na stočni sajam i izložbu konja održane u Novoj Kapeli. Također posjetili smo i promociju vina u Slavonskom Brodu, ali i jednu posebnu manifestaciju u Lovčiću. Opširnije u nastavku. Za početak emisije imamo jednu tužnu vijest. U ponedjeljak je nakon duge i teške bolesti u 69. godini preminuo kolega novinar s novogradiškog područja Vjeko Hudolin. Neumorni entuzijast uz profesionalnu novinarsku karijeru, napisao i nekoliko knjiga, pokrenuo brojne časopise, a posebno se specijalizirao u poljoprivrednom novinarstvu. Iza njega je ostala bogata ostavština u obliku pisane riječi, fotografija radijskih i televizijskih emisija. Posljednji ispraćaj bio mu je u srijedu na mjesnom groblju u Dragaliću. U organizaciji turističke zajednice grada Slavonskog Broda održana je manifestacija pod nazivom Vino u tvrđavi Brod. Idejni začetnici ovog događaja su dva poznata brodska somelijera, a jedan od ciljeva je promocija vinske kapljice cijele regije Slavonije. Brojni su Brođani, u prvom redu vinoljupci, pohodili ovoga petka 18. kolovoza baroknu brodsku tvrđavu. U istočnoj tvrđavskoj kurtini održan je naime vinski festival Vino u tvrđavi Brod, koji je okupio ponajbolje slavonske vinare. Idejni začetnici cijele priče su brodski somelijeri Dino Klem i Dalibor Velički. Cijela ova zapravo manifestacija, ovaj festival, izričaj je zapravo naše želje da i Slavonski Brod postane jedno mjesto gdje će se razviti vinska kultura, jedno mjesto gdje će se možda razviti vinski turizam, ali zapravo gdje će ljudi moći uživati u vinu kao što to mogu činiti u drugim gradovima. Prepoznalo je to 15 vinara iz svih slavonskih županija, čija su najbolja vina Brođani imali priliku degustirati. Vinari su zapravo iz svih slavonskih županija. Imamo dosta iz ovog požeško-kutjevačkog dijela, imamo iz Iloka, imamo iz Osječko-baranjske županije. Dakle, pokrivamo gotovo cijelu Slavoniju. Evo. Cijela manifestacija imala je dva koncepta, degustacijski i edukacijski. Prije same manifestacije bile su dvije radionice koje vodio renomirani hrvatski somelije Mario Meštrović. Koji je namijenjen za onima koji žele zaista nešto više naučiti o vinu, kako kušati vino, na što treba obratiti pozornost, a u drugoj je već za one koji su nekako ušli u svijet vina i njima je zapravo ponuđen jedan vrlo, vrlo širok spektar vrhunskih vina iz dakle svih pet slavonskih županija. Vinari su zapravo jedva dočekali ovakve manifestacije, jer kažu probiti se na tržište sve teže, a svaka im je promocija dobrodošla. Brodsko-posavska županija je općenito vinarska priča dosta bila po meni zanemarena, u biti nije bilo ni ostvareno. Mi smatramo da imamo jako dobre vina, jako dobre položaja, možemo ugostiti, imamo šta pokazati, tako da evo, po meni ovo stvarno podržavam, čim su me nazvali prihvatio sam i evo, drago mi je da sam tu i nadam se da će ovo biti samo jedna dugotrajna priča koja će trajati godina. Puno nam naravno znači ovakvi događaj, kako i za nas kao vinariju, tako i za sam grad Brod, kao grad koji bi se trebao pozicionirati na karti vina ili repozicionirati, da tako kažem. Nekada jesmo bili vrlo poznat vinorodni kraj. Savršeni ambijent, vrijeme je super, tako da mislim da će biti ljudi i stvarno je vrhunski odabir i vinara i vina i vidim i gastronomsku ponudu je jako dobra, tako da obećavajući. Evo, za sad stvarno imamo široku publiku u Slavonskom Brodu, nadamo se da će nam još više dolaziti u Ilok, ali isto tako vjerujem da ćemo mi iz Iloka dolaziti još češće u Slavonski Brod. Vinari su predstavili svoje palete vina raznih sorti. To su znači klasika, moja Graševina 2022, Rosé 2022, Heron 2021, znači jedan Cabernet Sauvignon održani u godinu dana u Baribačvama i imam jedan novitet, to je Graševina Rezerva iz 2021. godine, znači 2021. godina općenito je bila jedna najuspješnijih godina. Iz naše smo ponude danas donijeli naše dvije Graševine,
Pinot Crni, naš roze koji se isto radi od Pinota Crnog. I evo danas smo odlučili predstaviti naš novi proizvod, a to je Rajnski Riesling Franciscus iz položaja Brodskih Franjevaca. Istaknuo bi jedan novi bijeli kuve, kupaža graševine i šaljonea, odležavano u barik bačvama godinu dana. Ocenili smo, donijeli isto vrhunsku jednu rijetku sortu u Hrvatskoj, Carmeneru i Cabernet Franc. Imamo nešto kvalitetnih, ali većina su vrhunska vina. Dakle, imamo našu vrhunsku liniju Radoš. Inače, Radoš, odnosno Radoško brdo je lokalitet u Iloku, odnosno najistočnija točka u Iloku kao i u cijeloj Republici Hrvatskoj, odakle zapravo dolaze naša sva vrhunska vina. A iločki vinari, kaže nam Martina, bave se osim vina proizvodnjom i drugih proizvoda od grožđa. Ja bih definitivno spomenula možda čak i vrlo poznatu rakiju Traminku koja se radi od traminca. Međutim, postoje i vinari u Iloku koje izrađuju i razna ulja koje se u biti dobijaju od koštica grožđa. Ono što ja znam da su vrlo, vrlo isto popularna, ljekovita, ja vjerujem da će njihova proizvodnja i popularnost još više rasti s vremenom. Kultura ispijanja vina nikada zapravo nije gubila na svoje važnosti. Sommelijeri znaju osnovna pravila vinskoga stola, posluživanja, čuvanja, degustacije, sljubljivanja vina i hrane. Pa smo ih pitali i za vječnu enigmu, je li dobro vina miješati s vodom i drugim tekućinama. Mi naravno poštujemo svačiji izbor i slobodu, ali nepisano je pravilo da se vrhunska vina ne miješaju ni sa čime, nego se uživa u onom potencijalu koje to vino ima. Zato poruka je ne miješati, nego uživati u čistom vinu. A kada je onda vrijeme za gemišti ili bevandu? Pa možda kad se kosi trava u dvorištu, pa kad je velika vrućina, može se malo razblažiti po našem dobrom starom običaju. Nećemo zamjeriti. A treba li prilikom mirisanja i kušanja mučkati vino u čaši? I crno i bijelo mučkati, osim pjenušavih vina, njih ne bi kako ne bi uznemirali mjehuriće. Od vina se može složiti priča brojnih važnih predznaka, od povijesne, kulturne, turističke, sve do poslovne dimenzije. Ova manifestacija najvažnije je, ima i povijesnu i turističku priču, jer se održava u povijesnoj Brodskoj tvrđavi. Sama činjenica da se unutar prostora tvrđave u 18. stoljeću, da je vojska imala i gostionicu i kuhinju, da je pila, da se veselilo, da je postojalo kino i kazalište, daje nam pravo da onda revitaliziramo dio prostora i za održavanje vinskih manifestacija. Dijelovi tvrđave zaista zaslužuju ovakva događanja. Hvala li ove tvrđave i ovakve događanja? Mislim, imamo potencijala, treba li ih razvijati i više? Dakako, evo, obje ručke, prihvaćamo svaki prijedlog i svi su dobro došli. Za ugodan ambijent pobrinuo se i brodski bend Intermezzo, a u ovoj prigodi turistička zajednica predstavila je i novi video spot kojim se promoviraju turistički sadržaji područja Slavonski Brod Posavina. Tradicionalni robni stočni sajam u Novoj Kapeli bio je održan i ove godine. Bogatom ponudom prikazano je mnoštvo starih zanata i ručnih radova. Glavna atrakcija pak bila je izložba konja, na kojoj su prikazana grla pasmine hrvatskog hladnokrvnjaka, radnog konja koji je nekada bio simbol slavonskog sela. Tradicija i običaj bili su u centru pozornosti posjetiteljima robnog i stočnog sajma u Novoj Kapeli. Kako postoje oni koji i dalje cijene, vrijednost ručnog rada potvrdila nam je Kata, koja još drži do starog zanata tkanja. Ja sam to sve sama tkala. Ovo su tavlete, imam peškira, imam zaprega, imam torbica, imam sukna, imam svašta. Evo, to je sve moje i to sam ja sve, to nisam tkala, ali ovo sam tkala, na primjer, evo. Evo, morate vidjeti ovdje, ovakvi nema niko, barem. A to je sve, kažem, to je sve staro. Ja sam ovo tkala prije 5 godina, ja to sad tkala. Ja sam je to sama tkala. I kažem, zaprege sam tkala i imam torbica. Posjetiteljima je na raspolaganju bila bogata ponuda ručno izrađenih proizvoda. Svoje slavonske konjske zaprege prodavao Željko. U nekima imaju evo i lutke, u nekima nema, još budu i cure sa njima, ali ovaj put nismo uspjeli, jer sašit nije žena uspila. Jer smo sad bili u Davoru pa smo dosta prodali, tako da ne stigne se. A ja radim sve sam, ovo ostalo. Žena radi samo nošnje za lutke. A ovo je sve ručni rad, ja radim kola su drvena, konji su od stirodura pa pregletani, ufarbani.
Uglavnom treba mi 3, 4, 5, 6 dana za jednu zapregu, zavisi od veličine. Iako im je trebalo oko 3 sata kako bi se pripremili i došli, obitelj Panđić ne propušta ovakve događaje upravo zbog ljubavi prema ovim plemenitim životinjama. To su velike obaveze, to su, aj na kraju krajeva, košta, jel? Treba doći. Recimo, nama treba 2 auta, 2 prikolice. Moraš imat svoja, to sve košta. Nema tu novaca, do danas veliki minus, ali imamo pa volimo doći, tako. Da, drago nam je šta. Odazvao se ove godine i lijep broj jahača. Jedna od njih bila je i Viktorija iz Požege, koja se konjogojstvom bavi već 16 godina. On mi je prvi, njega sam kupila prije godinu dana. Pastuh je 2,5 godine, mlad je, još se uči, tek smo krenuli. Ide mu za sad dobro, za dalje ćemo vidjeti, pripremamo za pokladno jahanje na godinu. Evo, dolazite onda ovdje i na godinu? Da, naravno, kad god zovu. Došlo je i dosta mladih, kaže, više nego prošle godine. Zaslužni za organizaciju ove manifestacije su članovi udruge uzgajivača hrvatskog hladnokrvnjaka Slavonac. Sveta Klara je tradicija od, kako se, da ne kažemo, 19. stoljeća, kad su se ovdje dolazili, i to je bio godišnji sajam, Sveta Klara i Matijevo. To su bila 2 godišnja sajma u kapeli. Bila su uvijek posjećena i tu se, da ne kažemo, mogu slobodno reći, prodavalo. Sajam i izložba hladnokrvnjaka održani su u sklopu obilježavanja 30 godina općine Nove Kapele. Ono što je stvarno lijepo za spomenuti, evo, uz veliki broj grla imamo i lijep broj zaprega, ali svakako lijep broj posjetitelja. Pa to mi je drago. To mi je drago, posebno, kažem, ovo je treća po redu izložba koju mi ovdje održavamo, zahvaljujući načelniku općinskom vijeću, koji nas dijelom i sufinanciraju, a zahvaljujući turističkoj zajednici Meridijana Slavonika, koja nas isto tako sufinancira, i mi smo dali sve od sebe da, kažem, prema broju članova ima nas dosta, a dali smo sve od sebe da se to održi i da to bude jedna tradicija na ovome području. A sajam u kapeli, drugi je sajam bio sljedeći u Pleternici. To su bili na ovom našem okružju najbliži sajmovi gdje se prodavalo sve. Svime se nekada na sajmu moglo trgovati, ističe, od čarapa i opanaka sve do konja i kola. Napominje kako je upravo hrvatski hladnokrvnjak nekada bio simbol slavonskog sela. Što se tiče hladnokrvnjaka, to je radni konj koji je uvijek bio jedan od izvora zarade novca. A druga stvar, rasplod i prodavanje ždrebadi i sve ostalo. U to doba bilo je dosta teško, poljoprivreda je bila u teškim danima, u teškim situacijama, i najbolji način života je bio držati stoku, od toga se živjelo. Samo da napomenem da su na ovom području puno Ličana se doselilo, koji su oni, kako oni kažu, dogonili stoku i na taj način prodavali i zarađivali. Nisu imali svoje površne zemlje, nego su na urijama, javnom dobru, napasivali, dohranili i tako na taj način prodavali i sve to. Da vrijednost očuvanja tradicije i običaja prepoznaju i planiraju i dalje podržavati, potvrđuju iz turističke zajednice Meridijana Slavonika, jer ovakve manifestacije, zaključuju, imaju potencijal privući brojne posjetitelje. Od jutra nam je ovdje u općini Nova Kapela veselo, imamo robni stočni sajam, pa isto tako i izložbu naših konja hrvatske hladnokrvnjaka. Kao što ste i sami rekli, od svuda su nam došli, od Strizivojne pa do zapadne Slavonije, Požeština, okolica Požege. Jedna prekrasna manifestacija koju dakako treba podržati, pa evo i turistička zajednica Meridijana Slavonika financijski podržava, i u svakom slučaju ja vjerujem da će se i nastaviti održavati, jer upravo je to jedna od manifestacija gdje se predstavlja ono naše izvorno, dakle naši konji koji su nama davali, odnosno našim precima davali hranu, odnosno donosili hranu na stol. S bogatim i raznolikim sadržajem, robni i stočni sajam u Novoj Kapeli i dalje prikazuje tradiciju i običaje kakvi su nekad u slavonskim selima bili. Druga zaprega, Panjić iz Požege.
U općini Brodski Stupnik, točnije Lovčiću, prošlog je vikenda održana jedinstvena manifestacija. Festival janjetine kada jaganjci zacvrče. Riječ je o novoj manifestaciji koja je na inicijativu mještana pokrenuta prošle godine, a već ove pokazala da ima potencijala. Kad jaganjci zacvrče, onda se dogodi ovo. Lovčić, selo u kojem danas živi 30 mještana, postane mjesto na kojem se peče najviše janjaca po glavi stanovnika. Sve zahvaljujući ideji koja je potekla od mještana. Pa ja i prijatelj, nas dva Antuna, jedno poslije podne u birtiji, malo smo više popili i tako. Došlo smo na tu ideju. Rekao, svuda ima neka fešijada, ovo, ono, vidimo nešto što nema nigdje, jel? Pa eto tako i došli smo do te janjijade, jel? Da je riječ o odličnoj ideji potvrđuje i ovogodišnji odaziv. Čak 27 ekipa okupilo se u središtu sela. Uglavnom je to okolica, tu Orjevac, Stupnik, Bučje, ima čak i Zranovaca i tako. Upravo su susjedi iz Bučja bili među prvima koji su odlučili podržati ovu jedinstvenu manifestaciju. Mi smo susjedno selo, Lovčić je naša župa, tako da smo mi ovdje kod domaćini, jel? A skupili smo se nešto stariji članovi, nešto igrači, tako da malo dođemo, veličamo i da ispečemo janje i da se družimo i da, recimo ja, da vidim te svoje neke koje nisam vidio dugo godina, jer tu Lovčić je polako nestaje. Jel? To je bio jedan od motiva za dolazak mnogih. Stjepan je svoju nogometnu ekipu doveo iz posebnog razloga. Ja sam tu rođen, išao sam prve 4 godine u osnovnu školu i onda sam preselio u Slavonski Brod. I evo, živim, što kaže, u Slavonskom Brodu. Moram reći, nažalost, jer ovo selo moje maleno, kad tad ću se vratiti u ovo selo? Za 10 godina, ali ću se vratiti u ovo selo. Ovaj, kako ga nazivaju, festival janjetine, tako ima i drugu stranu. A to je promocija malog slavonskog mjesta koje oduzima dah. Podrška i turističke zajednice i općine u tome svemu. Termin je, ja ću reći, odličan i ciljano je izabran. Puno naših ljudi koji rade van granica naše države su trenutno na godišnjem odmoru. Uz jednu dobru i kvalitetnu promociju, normalno je došlo ljudi sa strane i uz evo domaće, ja ću reći nažalost najmanje iz naselja Lovčić, jer to je naselje gdje trenutno živi 30 ljudi. Mi smo doista ponosni na organizaciju svih manifestacija, na rad svih naših udruga i ovo je djelo civilnog sektora, djelo udruga, nekolicine ljudi koji su potakli priču, uključili se ostali, uključila se općina, kako sam rekao, turistička zajednica i onda uz jednu evo, zajedništvo, uz jednu sinergiju uspijevamo organizirati sve ove manifestacije. Ako se pitaju natjecatelji, njih je čini se najviše privukla činjenica da je riječ o nečemu što još nije viđeno. Natjecanju koje slavi janjetinu. Mi smo ponukani samom idejom druženja i prijateljstva i pečenja divne životinje koja je svoj život izgubila da bi nama bilo lijepo. I mi smo naprosto njoj zahvalni. Što se recepata tiče, evo što smo uspjeli saznati. Naša tajna, dobra vatra. Pa nema tu nekog recepta. Znači, najviše zavisi od kvalitete janjeta, jel? Pa ja nikad nisam solio janje. Koristim vegetu, pivo naravno, jer janje mora nešto popiti, ali bude žedno, bude na vatri, mineralnu i običnu vodu. I poljevam, stalno poljevam. Pojedinci su si dali truda, pa se odmaknuli od tradicionalnih recepata. Mi pečemo na malo drugačiji način, znači, ekipe ne znaju to je naša tajna, pa ćemo, nadamo se, pobjediti. Je tajna, moram sad pitati koji drugačiji način. Mi smo ga malo napunili s nekim sastojcima, to će se otkriti tek na kraju, ne smijemo se izdati tajne, jer će druge ekipe to čuti i onda će od nas uzeti taj recept. Važno je istaknuti kako je manifestacija kad jaganjci zacvrče nastala tek prošle godine, a ovo je bilo njeno drugo izdanje. Ja sam malo našao treći da je ovo prošle godine bio pilot projekta, a ove godine je ipak druga godina i evo, puno toga podignuto na višu razinu i prilično dobroj organiziranoj manifestaciji naziva Festival janjetine, jedna možda
kako ste sami rekli, ne svakidašnja ili možda jedinstvena manifestacija na ovom prostoru i moram pohvaliti doista ideju od nekolicine ljudi iz naselja Lovčić koji su došli na tu ideju prošle godine i u jednim uvjetima to organizirali, a ove godine i organizacijski digli na puno višu razinu. Pa je tu bila i glazba, enogastro ponuda za posjetitelje koji se nisu natjecali. Festival janjetine u općinu Brodski Stupnik vratio je i one koji tu više ne žive. Inače sam u Njemačkoj, u biti cijela ekipa je skoro iz Njemačke, pa pogodili smo se slučajno na godišnjem da smo ovdje na ovoj manifestaciji. Znate da je počela prošle godine, da je ovo zapravo drugi put evo, da se organizira, vi ste prvi puta ovdje. Da, ovo je prvi puta smo ove godine, ali nadamo se da nećemo nagodno ofulati, jel kak da kažem. Što vam se najviše evo, od svega ovog sviđa? Pa sve, u biti druženje, ja ne znam da li je igdje ikad ovaka manifestacija još ili biti tipa toga nešto, biti imamo i čobanjadi, berbu grožđe, šta ja znam, jel? Sve, ali janjadi još nisam čuo nikad. Međutim, sudeći prema tome koliko je narasla u samo jednoj godini, za nju će se itekako čuti. Pa tako i za Lovčić, malo mjesto koje je uspjelo organizirati nešto što ne mogu niti puno veća. S prilogom iz Lovčića završavamo našu današnju emisiju, a novi susret rezerviramo za iduću nedjelju u isto vrijeme. Ostanite uz naš program. Doviđenja.